Dobra večer i dobrodošli u Art a la carte. Večeras govorimo o novoj predstavi Tarzan, nezavisno kazališta grupa, premijerno izvedenoj prošloga tjedna u zagrebačkom kazalištu ITD. Vidjet ćemo i razgovor s njemačko-turskim redateljem Cem Kajom, čiji je dokumentarni film o turskoj gastarbajterskoj glazbi Ljubav, smrt i njemačke marke oduševio gledatelje u Rijeci i Zagrebu. No prije svega govorimo o plesu i to Međunarodnom bijenalu novog pokreta, koji je u ponedjeljak započeo u Centru za kulturu Đakovo. U studiju pozdravljam Mariju Ščekić, koreografkinju. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama. Odgovornu za bijenale novog pokreta. Recite nam za početak nešto o tom bijenalu, o čemu je riječ i kakav je program. Pa evo ja bih prije svega rekla da bijenale nije festival, on je jedan živući organizam. Tako smo ga mi, ako smijem reći ovako ideološki, malo zamislili i dopustili su tu slobodu. Bijenale ide kroz cijelu godinu. To je međunarodni program koji se odvija u koprodukciji Histerija Nove, znači Hrvatska, Ariosa Dance Society Kanada i Iskina Vertical Teatar Velika Britanija. Povodom nadolazećeg Međunarodnog dana plesa odabrali smo to kao jedan simboličan datum za otvorenje, za početak i otvorili smo ga u Đakovu, mom rodnom gradu. Namjerno, zato što putem bijenala započinjemo i pilot projekt pod nazivom Slavonija vertikalni trening centar. Kako se vertikalno pleše, odnosno okomito pleše u Slavoniji koja je ravna? Gdje to izvodite? Evo, to je jedan izazov koji sam si ja odlučila dopustiti u idućih 10 godina, s obzirom da je prošlo 13 godina od kako sam počela sa ovim pokušajima da stvorim uvjete za adekvatne i kvalitetne uvjete za razvoj vertikalne plesne umjetnosti. To sam promovirala uglavnom u Dalmaciji, gdje ima jako atraktivnih lokacija, stijena, zgrada, prekrasnih povijesne baštine, utvrda, tvrđava, zidina. Gledali smo vas u Starigradu, Paklenici. Jeste. Da, spektakl, već sam po sebi, zbog lokacije. U Sinju? U Sinju, tako je, znači predstava za Sinjsku alku na zidinama Staroga grada. Mislim, to su stvarno prekrasne stvari koje su jedna prekrasna i samo promocija naše zemlje. Međutim, ta naša jadna Slavonija, ta jedna nizina, ravnica u kojoj ništa nema po čemu se može plesati je meni sama po sebi bila izazov kad sam prvi puta na taj način počela promatrati Đakovački silos. Đakovački silos je zapravo privatna tvrtka i u njemu se proizvodi hrana. Znači, mi govorimo o jednoj teškoj simbolici koja je meni stvarno prekrasna uopće kao ideja, a to je da mi zapravo u Slavoniji, u kojoj, evo, znamo kakva je regija i koliko bi tamo ulaganja i trebalo biti, da napravim tu jednu vertikalu, da napravim tu jedan poziv u pomoć, jednu poveznicu sa jednim instinktom preživljavanja, općenito i regije i umjetnosti same po sebi. I onda sam razmišljala, možda bi silos bio dobar, ali sam kasnije shvatila da zapravo nije nužna visina, da je teatar sam po sebi mjesto u kojem se vertikalni ples itekako odvija. Znači, on je puno bliži meni, s obzirom da ja ne radim spektakle, ja radim somatske stvari, radim interiorne stvari, radim stvari koje se tiču plesačkog tijela i čovjeka u plesnom tijelu u smislu njegove psihološke osnove i zato mi ne treba visina. Zato mi treba jedan intimni prostor koji ima mogućnost postavljanja vertikalnog užeta. I evo, ponudila sam to svom gradu, odnosno Centru za kulturu Đakovo i Centar za kulturu Đakovo je prihvatio taj poziv na suradnju i on je sad pokrenut kao pilot projekt. Ali bih ja odmah rekla da on sam po sebi nije nužno vezan za grad. Znači, Slavonija vertikalni trening centar je vezan za Slavoniju. Znači, Slavonija i Baranja kao regija su vezani za tu ideju. Oprostite, vi ste nekako uvijek između Zadra i Đakova, je li tako? Zagreb nije tu još u priči, je li to slučajno? Zagreb je bio i tekako u priči i to poprilično dugo. Ja sam 2000. godine došla iz Kanade gdje sam studirala i živjela sam u Zagrebu punih 10 godina. I u biti radila sam identične stvari koje radim i sada, samo što nisam koristila medij vertikalnog plesa. Tako da je plesnoj sceni ili publici koja mene zna jako poznato cijela tematika rada i to što ja radim, samo što stalno mijenjam medij. Dosadno mi je.
A taj vertikalni ples ne može biti uzbudljiviji. Visite na špagi, plešete. Da, ali ako ga promatrate s tog spektakularnog aspekta, što znači napravite 3 puta salto i publika će ići. Znači, nedostaje smisao. Nedostaje jedan određeni smisao koji se zapravo tom koreografijom i svim tim saltima može i treba izvesti, odnosno promovirati. Jel? Mene jako zanima, gledala sam malo ko su vaši kandidati za vertikalni ples na stijenama kad se izvode u tim spektakularnim uvjetima? Vi. Na podu, na parteru. Nisu, dakle, vertikalni ples je zaista za svakog. To je onaj paradoks koji ja volim općenito u svemu što radim. A ovdje mi je dosta važno da to ispromoviram. Znači, vertikalni ples nije nužno za penjače, alpiniste, plesače i mislim, on je zaista za svakog, zato što vertikalni ples jednako kao i sva druge vrste suvremenog plesa podrazumijeva korištenje tijela. E sad, ono što je dobro je da se ne bojite visine. Da, to bi bio dobar preduvjet. Spomenuli ste Kanadu, vi ste studirali u Kanadi, Jesam. ali postoji poveznica sa Crystal Dance Prizeom, je li tako? Je. Vi ste prepoznati na neki način i od Kanade i od njezinih fondacija za ovaj projekt. Ja evo stvarno moram reći da je isključivo zahvaljujući toj nagradi i zahvaljujući mojim kanadsko-britanskim koproducentima Bienale zaživio u Republici Hrvatskoj. Ne bi bio moguće, apsolutno. Ja sam ga zapravo povukla, čak bila iz svog scenarija i za ovu godinu. Međutim, nagovorili su me moji partneri da nikako ne ostajem. Prijavili smo projekt na taj natječaj zaklade, kanadske, ne naše. I izabrani jesmo za izuzetan doprinos umjetničkoj razmjeni zapadno-kanadskih umjetnika, znači Julia Tuff, umjetnička voditeljica Aerioza Dance Society i mene kao umjetnika iz Hrvatske. Znači li to da ste prepoznati od vanjske plesne scene nego ovdje? Ili još kod nas nema toliko novaca koji se mogu ulagati Pa u ovu vrstu? novci uvijek igraju, da. A gledajte, to je obostrana, to je dvosmjerna ulica. Ja nisam, ja sam dosta hermetična osoba. Ja radim taj posao, kako bi rekla, unutar svojih 4 zida. I kako tu nema izlaska van, onda se to čini da nisam angažirana. Međutim, ja mislim da je jako važno napomenuti da svaki umjetnik izabire svoj put društvene angažiranosti. Evo, ovo je moj. Kako su vas prihvatili u Đakovu Slavonci? Pa ne znam sad, ovo je pilot projekt. Mislim, mene Đakovo stvarno prihvaća, ja im se ovim putem svima zahvaljujem. Volim svoj grad, volim svoje sugrađane, iako ne živim tamo već jako dugo. I uvijek mi je nekako najveći izazov i gušt dolazi tamo. Prekrasna je dvorana, moje najdraže kazalište apsolutno na svijetu je Centar za kulturu. Pogotovo sad sa ovim investicijama koje u zadnje vrijeme rade. Ima jednu krasnu atmosferu, scena i vertikalni ples je tamo zaista kao stvoren. Ali kažem opet, nisam nužno vezana samo za grad, jer Bienale je organizam sam za sebe i on će se snalaziti i funkcionirati tamo gdje mu je najbolje i najlakše raditi. Rekli ste da Bienale traje čitavu godinu. Što donosite od programa na jesen možda dalje? Znači sad nakon ovoga tjedna u Đakovu imamo jednu malu pauzu i onda smo vam ponovo u rujnu u Nacionalnom parku Paklenica, kojeg i dalje smatram koljevkom vertikalne umjetnosti u Republici Hrvatskoj. S njima surađujem od 2013. godine. Bili su mi prvi domaćini i ostali. Ljetne radionice vertikalnog plesa i somatskog učenja su tamo već 2 puta bile i na neki način sad počinjemo svake godine davati te programe. I u rujnu smo sa Aerioza Dance ansamblom na jednom projektu koji je istraživački projekt, znači nema predstave, imaju radionice i istraživanje endemskih vrsta, zaštićenih endemskih vrsta paklenice. Napomenula bih leptira apolona i vaganskog okaša. Znači uzimamo ekosustav, počinjemo od ekosustava tih endemskih vrsta kao početnu misao za istraživanje u pokretu i plesu. Jako zanimljivo. Ko je osmislio cijeli taj program? Vi ste autorica koncepta kompletno? Jesam.
Zanimljivo. A recite mi nešto još o vašim britanskim partnerima s kojima ste pokrenuli u stvari, koji isto tako britanski sudjeluju. partneri su zapravo 2018. godine, znači David Greaves, govorimo o njemu, on i kanadski opet partner Colin Zacharias, to su vrhunski stručnjaci za rigging i za sigurnost vertikalnih plesača i općenite te industrije. Oni su meni 2018. bili rigeri. Jer je riggeri, to je isto za javnost da zna, rigging je isto jedno zanimanje koje sam ja prije 2 godine ponudila za doslovno kao pionirsko otvaranje radnog mjesta u Republici Hrvatskoj. Jer su to se tiče svih ljudi koji se bave visinskim radovima. Oni mogu biti penjači, alpinisti, mogu biti industrijski radnici. Znači, perači prozora su vrlo dobro došli. Oni znaju majstori su, znaju znanje. Da. I onda, kako tu u Hrvatskoj takvih ljudi nema, ja sam morala sve, i od plesača do tehničara, uvoziti izvana. I njih dvojica su se zadržali do dana današnjeg i postali su moji zapravo tehničari i tehnički tim. Marija, hvala na gostovanju u našem studiju. Mi idemo dalje. Hvala i vama. Hrvatsku je kinopremijeru prošli tjedan imao njemački dugometražni dokumentarni film Ljubav, smrt i njemačke marke. U Zagrebu je boravio njegov redatelj Cem Kaya, koji u filmu prikazuje malo poznatu glazbenu scenu turskih imigranata u Njemačkoj.